gledat ćemo da i nađemo negdje gradsku parcelu gdje bi išli na individualnu stambenu izgradnju. Jer imate ljudi, znači, koji žele svoju kuću na neki način i htjeli bi da te mlade obitelji koje ne žele živjeti u stanovima također da dobe priliku da kupe parcelu po povoljnim uvjetima i da tamo grade svoje kuće. Znači imamo jedan koncept koji nije od danas do sutra. Znači isto tako kao i nacionalni SDP koji radi politiku za sljedeća desetljeća.